Dobrodošli u nevjerojatni digitalni cirkus. Moje ime je Kane. Ja sam vaš voditelj i ovdje sam da vam pokažem najnevjerojatniju, najuzbudljiviju, najzapanjujuću opremu koju ste ikada vidjeli. Zar ne, Bubble? Tako je, Kane. Jedva čekam vidjeti što si danas pripremio. Pa, nemojmo gubiti vrijeme. Krenimo odmah s predstavom. Bingle iz Duble i Kinger također. Braga, patke i tu je i Kaufmo. Dan za danom, za danom, za danom, za danom letimo. Pored mjeseca i sunca i ne znamo zašto. O, čekaj, gdje su? Kane, je li ovo jedan od tvojih NPC-a? Ili je ovo nova žrtva? Jer ako je novi lik, morat ćemo ponovno napraviti cijelu ovu tematsku pjesmu. Neću to ponoviti. Čini se da je novi čovjek ušao u ovo područje. Kako da skinem ovu slušalicu? Samo nastavi grabit. To je uspjelo za sve nas. Što se događa? Ja sam stavio neku čudnu slušalicu i sada sam ovdje. Tko ste vi ljudi? Zašto je ne mogu skinuti? Gdje sam? Pokušajmo se smiriti. Sve će biti u redu. Nove stvari. Svi smo prošli kroz ovo. Samo trebaš sabrati misli. Se događa? Što? Sad, dragi moji, ne možemo imati takav ružan jezik ovdje. Nevjerojatni digitalni cirkus je mjesto za uživanje svih uzrasta. Ti, prijatelju moj, naletio si na nevjerojatan svijet čuda gdje se sve može dogoditi, osim psovanja. O, moj Bože. Pa kako da znaš odem? Pa, nemoj se uzrujavati zbog toga ili nešto, ali mi baš i ne... Ne možeš. Što? Šuti, Jax, ali da, upravo je. Dobrodošao u svoj novi dom i svoje novo tijelo. Novi dom? Što misliš? Dečki, nemojte biti zločesti. Zaglavljeni smo ovdje godinama. Stari Kinger tamo navodno je ovdje najduže. Je li netko spomenuo kolekciju insekata? Zato je lud. U redu, sad shvaćam. Ovo je san i trebam se samo igrati dok se ne probudim, zar ne? Što god ti kažeš, mali. Razbili su moju komičnu masku. Dakle, Kane, imamo li danas novu avanturu za Novaka ili što? Želio bih našem novom članu prvo pokazati cirkuski teren. Krenimo. Ovdje imamo šator. Ovdje su tvoji stambeni prostori, kao i razne druge aktivnosti. Te aktivnosti mogu uključivati... Vazeni s lopticama, mini golf i još mnogo toga! A ovdje imamo teren, utopi se u digitalnom jezeru ili sudjeluju u vožnjama na digitalnom karnevalu. Noć, dan, sve je u redu, izbor je tvoj, kozmički bufet! Je li to sve? Naravno da ne! Ovo je praznina. Ne upuštamo se u prazninu. Čak ni ja ne znam što je tamo. Max! Ostajemo ovdje gdje mogu držati svoje stotine svevidećih očiju na tebi. Bok, Kane, volim te. Idemo odavde prije nego što balon postane nestašan. Čekaj, što je to? Wow, čišćenje na prolazu ti. Na tome sam, šefe. Zašto si takav? Čekaj. Je li to bio izlaz na vrata koju sam vidio tamo? Je li to način da odem? Kakav izlaz? Da postoji način da odemo. Siguran sam da bismo svi već otišli. Da, o čemu pričaš? Uvjeravam vas, nema ne... Vrata, vjerojatno samo doživljavaš digitalne halucinacije zbog prijelaza uma na digitalnu razinu. Ali, kunim se da sam vidio... Digitalne halucinacije!
Kako bi bilo da razgovaramo o nečemu drugom? Na primjer o tvom imenu. Moje ime? Moje ime je O, Bože! Zašto se ne mogu sjetiti svog imena? Nitko se ne može sjetiti svog imena kad uđe u digitalni cirkus. Jedna od rijetkih stvari nad kojima nemam kontrolu su vaši umovi. Tako da vam mogu pomoći samo smisliti novo ime. Kako se zovem? Ne brini svoju malu glavicu. Vaše novo ime može biti bilo što. Ovim se potvrđuje da vaše odabrano ime ili imena ne smiju kršiti ugovor o licenci korisnika digitalnog cirkusa koji navodi da vaše ime ne smije sadržavati neprihvatljiv sadržaj. Neprihvatljiv sadržaj uključuje, ali nije ograničen na seksualno eksplicitni materijal, opcen, klevetnički, uvredljiv, nasilni ili nezakonit sadržaj ili psovke. Što mislite? Nije me briga. Samo izaberi bilo što. Da vidimo. Što misliš o kstk? Upravo si, grozno. Pokušajmo ponovno. Što misliš o pomni? Naravno. Mislim da sam samo... Gadzooks, upravu si, Jax! Trebali bismo imati potpuno novu avanturu za našeg novog člana, pomni! Rekao si to prije otprilike 5 minuta. Ti, voliš li avanturu, aktivnost, čudo, opasnost, užas, bol, patnju, vješanje, bolest, angel food torda? Auf! Ti parazitu! Ne sjećam se. Budući da si nov ovdje, napravit ćemo jednostavnu internu avanturu da te upoznamo s načinom na koji stvari ovdje funkcioniraju. Što? Ne, Bože. Ne želim avanturu u kući. Ne brini, Zoble. Napravit ću nešto neupadljivo s čime se još uvijek možeš odlučiti ne uključiti. Današnja avantura je... Skupi glojnke! Tako je, cijeli cirkuski šator bit će preplavljen glojingsima, a ti ih moraš sve uhvatiti. Ali što su oni? Drago mi je da si pitao Bubble. Oni su mali... I što oni rade? I kako oni... Glowingsi su mali nestašni stvorovi koji kradu sve na što naiđu. Zašto ovi humanoidni popečci to rade? Kako ih zaustaviti? To je na vama da otkrijete. Sada, sretno i zabavite se, moje male zvijezde! Što je to sve značilo? To je samo jedna od Kaneovih malih avantura. One su samo nešto zabavno što radimo kako bismo, spriječili da poludimo. Govori u svoje ime. Ako me netko treba, neka odjebe. O Bože, o Isuse! O Bože, pomoć. Neka pomozi. Ne, ubili su Zublea. U svakom slučaju, želite li ići nešto pojesti? Čekajte, trebali bismo provjeriti Kaufma. Siguran sam da bi volio upoznati pomni. Moja neprobojna tvrđava! Želiš li poći s nama provjeriti Kaufma? Ne baš. Mislim da je Kaufmo poludio. Zadnji put kad sam razgovarao s njim, neprestano je brbljao o nekom izlazu. Pomalo kao ti, pomni. Možda i ti poludiš. Ali čekaj, zar to ne bi više značilo da izlaz stvarno postoji? Moglo bi također značiti da samo ubrzano gubiš razum. Čekaj, što je sa Zublom? Mislim da bi ga volio pitati o tome. Da je ovo stvarno, što nije jer je san. Ona još uvijek misli da je ovo san. Zašto me tako gledaš? U redu sam s bilo čim, sve dok mogu vidjeti smiješne stvari kako se događaju ljudima. U redu, već mi je dosta ovih stvari. Ti, ja i pomni ćemo provjeriti Kaufma, što ostavlja Crybaby i Huha zajedno da riješe situaciju sa Zubleom. Misliš li da je dobra ideja spojiti ih zajedno? Naravno da mislim. Oni su dva mentalno najstabilnija i najsposobnija lika za uparivanje. Hajde, dame, idemo maltretirat klauna. Moja komična maska je opet slomljena. Gangle, ti